E, si dobio poziv za cijepljenje. Kakvo cijepljenje? Za koronu. Aha. Ne, nisam. A nisam ni ja. Proće još puno vremena dok mi dođemo na red. Istina. A prije ćeš ti doći do 100.000 subscribera nego se mi cijepti. Glupo cijepivo. Ko je rekao pivo? Cijepivo, Petko. O. Si ti dobio poziv za cijepljenje? Nisam. I ne dobijem leđa cijept. Zašto? Ko zna bolan šta je u tom cijepivu sve? A to ti je sve testirano. Ko zna šta je u tom cijepivu sve? A važno da svaki dan tamaniš paštete u kojima isto ne znaš šta je unutra. Tvoj to. Piletna je u piletoj pašteti. Čaj je u čajnoj pašteti, tu ja to ne znam. Nekad se stvarno zapitam jesam ja tvoj sin ili nisam. Ma neću bolje da opet budem taj pokusni kunić, neću. Ma o čemu ti to? 86. Sam ti se ja cijepio protiv kravljeg ludla. I? I pogoršao se 5 godina kasnije desilo. Aj pogoršao. Šta? 5 godina kasnije. Svake zime ja se prehladim i curim i nos. Kakve veze ima to s time što se ti cijepio? Posljedica cijepljenja, eto što. To što ti svake zime curi nos. Samo iz desne nosnice. To što ti svake zime iz desne nosnice cure bale. Nije od cijepljenja. A od čega mi onda curi nos? Od jebene hladnoće. Glupost. Od ovoliko ljudi koliko se već cijepilo protiv korone. Nema nikakvi nus pojava. Đuka. Koji Đuka? Moj Đuka od kog rakiju dobio. Šta s njim? Prije 2 tjedna se cijepio. I? Eno sad ga ruka svrbio. Pa to je sasvim normalno da te svrbi malo poslije cijepiti. Je, to oni tako kažu kao ono, a? A godinu dana kasnije bez ruke se probudiš. Jedino bez čeg se Đuka ne može prbuti, ma murluk. Kad je don stop pija. Veseli. Ako se već nećeš zbog sebe cijep se zbog drugih ljudi. Moramo se svi što prije cijepiti da prođe ovo sranje. Je, pa za godinu dana svima ruka će otpast. Stvarno si više naporan s tim. Znaš onda kako će svi pljeskat kad im ruka otpadne? Kako? Ovako. Daj Petko, molim te. E pa onda će morat veslanje ukinut. A zašto? Kako misle veslat onda s jednom rukom? Sam ćeš u krug da iđeš bolan. Ak se ja ne cijepim, onda ću biti jedini čovjek na svijetu s 2 ruke. I onda ću biti prvak u veslanju. Ma ne bi ni tad bio prvak. Jer se ti bojiš vode. Šukorac!